Umjetnička kolonija u prelijepom zdanju na obali Buškog jezera posebna je po karakteru i po sudionicima. Nije otvorena za javnost, sudjeluju umjetnici iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, predvođeni dekanima likovnih akademija u Zagrebu i Širokom Brijegu, i potpuno je novo iskustvo za udrugu koja se bavi očuvanjem i promicanjem tradicijske kulture. I nadam se da će kroz ovo vrijeme, koliko se planira, i kroz ove skice koje su priprava za ovaj završne radove, zaista se dogoditi ono što i želimo, nešto lijepo, nešto što će cijeli ovaj krajolik nekako biti prezentirani široj hrvatskoj i bosansko-hercegovačkoj javnosti. Jako inspirativno, definitivno se osjeća ta neka višeslojnost povijesti koja, ja bih rekla, nekako zrači. Tako da su pejzaži baš ono motivirajući i stvarno ima jako puno inspiracije. Ova kombinacija između velike površine jezera, ovih planina okolo, daje jedan mistični osjećaj. Zapravo, zbog toga smo i odabrali pitanje pejzaža, jer ono što spaja svako razdoblje je ta pejzaž, ta zemlja, ti mirisi, taj osjećaj zbog kojeg se vraćamo u svoj rodni kraj. Recimo i to kako je ovo tek inicijalna kolonija, što znači da pred umjetnicima ima još mnogo posla. Poslije ovih će se dogoditi još par kolonija gdje će nastajati glavnina radova. Dakle, ovo je nekakva uvertira u sam taj projekt. Dakle, ne može se kroz jednu koloniju sve ono što je zamišljeno iznijeti. A nadamo se da je ovo bar mali doprinos da u sljedećih 10, 20, 30 godina napravimo novi identitet svih ovih prostora u jednoj velikoj europskoj integraciji koja bi omogućila da zapravo čitav niz napetosti nestane i možemo se baviti zaista razvojem svojih kulturnih identiteta i dobrobiti čitave Europe. Pored izložbe u Tomislavgradu, radovi umjetnika nastali na ovoj koloniji bit će predstavljeni u gradovima diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine.